Dakle, svjedoci smo posljednjih dana da očito onaj koji jedini upozorava prvo mu ode glava, to možemo slobodno tako reći za slučaj isteka mandata pod navodnicima, odnosno smjene gospodina Borisa Abramovića iz Hrote. Osobno sam bila satima u srpnju na sjednici Saborskog odbora za gospodarstvo gdje on zapravo prvi i jedini otkrio činjenicu ko je kupio 63% plina po 1 cent i tko je zapravo odgovoran za cijelu ovu aferu plin za 1 cent. Dakle, mi smo došli od onoga tko će se smijeniti, da li ministar Filipović koji je jedini član skupštine HEP-a, podsjetit ću, ili direktor HEP-a gospodin Frane Barbarić koji osim ove afere plin za 1 cent i niz financijskih dubioza u HEP-u ima i svoju privatnu aferu, to je nezakonita gradnja na vile na Hvaru za koju je podnesena i prijava inspektorata. Očito to premijeru Plenkoviću apsolutno ništa ne znači, nego da pače smjenjuje i sjeće glave onima koji upozoravaju na krađu i korupciju u našoj zemlji. Podsjetit ću također da je vlada u ožujku donijela odluku o dokapitalizaciji HEP-a od 900 milijuna eura, bez, pazite, da je 900 milijuna eura teška donesena odluka bez da je priložen jedan jedini dokument koliko su iznosile mjere protiv inflacije HEP-a i kakav je uopće bio osnovni rezultat HEP-a. Podsjetit ću da je godišnje financijsko izvješće HEP-a stiglo i bilo objavljeno tek nekoliko dana prije te upravo sjednice Saborskog odbora za gospodarstvo i da je pokazalo, pazite, toliko ogromne financijske dubioze u HEP-u da sad se gubitak u HEP-u pričamo zaista o milijardama kuna, odnosno 780 milijuna eura. A prigodno, slučajno ili ne, posljednji put kad je HEP završio godinu sa gubitkom, doduše puno manjim gubitkom, radilo se o svega, da tako kažem, 140 tisuća eura, bila je 2007. godina kada je, slučajno ili ne, na vlasti baš bio Ivo Sanader. Dakle, rasprodali smo električnu energiju, rasprodali smo naftu, rasprodali smo plin Mađarima i dalje ne znamo po kojoj cijeni prodajemo Mađarima sirovu naftu i po kojoj onda preprodajemo hrvatskim građanima i poduzetnicima. Rasprodali smo sad električnu energiju i mi se u SDP-u i cijela oporba zaista s punim pravom možemo pitati što je sljedeće. Da li će sljedeće doći voda koja je ustavom zaštićena kategorija i da li će HDZ i vladajući njihovi žetončići zatvoriti i pipu s vodom. Vidjeli smo na slučaju prekrajanja izbornih jedinica da im ni ustav nije svet, iako je voda zaštićena ustavom, zaista se s punim pravom možemo i to sad pitati. Očekujete li da će premijer Plenković konačno promijeniti i donijeti nekakvu odluku u vezi gospodina Barbarića? Pa premijer Plenković ne smijenio gospodina Barbarića, to je vrlo jasno zašto. Samo zbog toga što je oporba želi da ga se smijeni. Bila je to slučaj sa ministrom Berošom, sad je slučaj sa ministrom Grlić Radmanom i to je potpuno jasno. Premijer Plenković uopće ne uzima kao kriterij korupciju, kriminal i afere, nego jednostavno svoj inat. Ja sam najjači, ja sam jedini vladar u Hrvatskoj na političkoj sceni i zbog toga ga ne smjenjuje, to je potpuno jasno. Znači, ovo je trenutno sigurno izvjestan teret, pa makar zbog te gradnje ilegalne vikendice na Hvaru, dakle to ono što sigurno znamo, dakle sigurno mu nije najsjednija situacija u kojoj ga i mediji i oporba konstantno napada radi toga, a on ima neke druge važnije teme koje želi iskomunicirati. Hoće li to možda prelomiti pa će reći evo, zbog pritiska sa svih strana, zbog toga što znamo o ilegalnoj gradnji, otići će zato, a ne možda zbog afera blizu centra? Pa premijer Plenković se nada da će se to zaboraviti, budući da ovdje afera niče, jedan dan, svaki dan druga jedna afera. Isparilo je, ljudi moji, milijardu kuna iz INA-e nedavno i to se već zaboravilo za premijera Plenkovića. A moraju li tu koalicijski partneri odigrati? Pa koalicijski partneri gledaju samo opet kako da sjednu ugodno u svoje saborske fotelje, da dižu svoje ručica petkom ili evo ovaj tjedan četvrtkom, da budu dio HDZ-ove vladajuće većine i da se dobro time privatno politički okoriste. Hvala. Možete samo vidimo nasilje nad ženama, mnogi zastupnici, to je bila glavna tema posljednjih dana, zaista smo im svjedočili strašnim događajima. Što se treba dodatno jačati, promijeniti zakonski, kako se bori?
Pa gledajte, mi jesmo svakako za izmjene zakona, ali također smatramo da to treba implementirati. Vidjeli smo na primjeru Istanbulske konvencije da ona apsolutno nije implementirana. HDZ ju je samo deklarativno koristi za peglanje svog imidža djela, kao oni su protiv borba nasilja nad ženama, oni su protiv femicida, a vidjeli smo svakodnevne slučaje, pod ovog zadnjeg slučaja u Osijeku, da to apsolutno ne drži vodu. Stalno se priča o prevenciji, edukaciji od najranije dobi, međutim, čak i kad oporba kroz svoje amandmane na državni proračun traži financijska sredstva jer su potrebna da se to i provede, da HDZ glatko te amandmane odbija. Mogu samo isto dodati da što se tiče ovog zadnjeg slučaja nesretnog u Osijeku, da je naš kolega Hajdak Dočić kao predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost pokrenuo već može biti neradnje procedure da se pokuša utvrditi da li se nešto zataškalo. Prema svemu što je izašlo u javnost, imamo puno pravo sumnjati da je.